Prvo, mislim da smo u razdoblju koji za nas reagirali jako dobro kad je bila riječ o kriznim situacijama. Očuvali smo, sjećate se, 800.000 radnih mjesta u privatnom sektoru, smo očuvali plaće našim radnicima koji su bili zaposleni u privatnom sektoru, 800.000 ljudi tu je. Svoj lončar, HZZ se pokazao učinkovit, 130.000 poduzeća ostalo na nogama i mislim da smo različitim mjerama kojima smo olakšavali u tom trenutku situaciju poslodavcima, napravili prave poteze u suočavanju s posljedicama pandemije COVID-19. Slično je bilo u vremenu velike energetske krize, gdje smo limitirali cijene energenata i plina, i struje, i naftnih derivata i na taj način stvorili pretpostavke da jedan širi europski okvir stavimo u funkciju onoga što je najbitnije bilo u hrvatskom društvu, a to je socijalna kohezija. Također smo regulirali i rad nedjeljom, što je za nas u političkom smislu bilo posebno i bitno, ali i zahtjevno. I to na način da smo ostavili 16 radnih nedjelja, ove druge su neradne. Ono što je dobro da je ova izmjena zakona o trgovini izdržala test ustavnosti, dakle tu smo se pokazali bolji i učinkovitiji nego različite vlade i sazivi sabora prije. Ono što bi ja očekivao i od vas da nam signalizirate, imali nešto što se u tom kontekstu treba ili može popraviti. Ja puno putujem po Hrvatskoj, puno mi ljudi pristupa, ima nekih situacija koje mi se čini da nisu najsretnije riješene, a da bi možda išlo i u prilog onima koji smatraju da nisu najsretnije riješene, a istodobno ne bi trebale narušiti opći okvir, jer ima, što više s time bavimo, komparativne prakse, jer je to na vrlo sličan način uređeno, a da su i generalni okviri ostali isti. I tu bih volio da iskoristimo na neki način ovu prvu punu godinu primjene novog zakonskog okvira za dobar pregled onoga što je eventualno mi idealno rješeno. Neću ići sada u detalje, mislim da vi itekako dobro znate o čemu se radi, ali ima par situacija koje jednostavno ne možemo ignorirati kao da ne postoje. Trebamo biti tu. Mislim, okvir je zato da ljudima bude bolje ili dobro, ili bar jednako dobro, ne da nekome bude gore. Dakle, to je plan.